Iako je veljača već prošla, još uvijek razmišljamo o veljači. Veljači je dan velik medijski prostor, mislim, jeleni. Oni sastanci s premijerom i tako. Naravno, prošle godine bila je Sanja Sarnavka, prije dvije godine Bojan Genov. I da budem jasan, ja u potpunosti podržavam kad se one zaista bori protiv nasilja nad ženama, jer nasilje nad ženama je stvarno nešto strašno. Znači, stvarno je papak i budaletina i ne znam kako da kažem kreten onaj koji može udariti ženu. No, pitam se, zar nismo mi u međuvremenu ratificirali Istanbulsku konvenciju? Pa upravo oni su nam prije godinu dvije objašnjavali i uvjeravali nas da kad ratificiramo Istanbulsku konvenciju da će nasilje nad ženama nestati. A ne da nije nestalo, nego sad je još gore. No nikako da prihvate naše prijedloge, naš koncept koji se zasniva na poštivanju temeljnih ljudskih vrijednosti, na poštivanju dostojanstva svake ljudske osobe. Nemojte nam prodavati te gluposti o tome da su muškarci i ženi iste. Nisu isti, različiti su, ali su jednako vrijedni, imaju jednako dostojanstvo. I to je ono što je ključno, to je ono za što trebamo odgajati svoju djecu. Izbacivali su naše programe iz škola, poput programa Udruge Grozd, koji upravo to uči. Uči poštivati svaku osobu, davati, poštivati različitost ljudskih osoba, razvijati komunikaciju među ljudima. To izbacuju. I nikad se društvo neće promijeniti ako ne idemo u korijen, u temelj. A temelj su uvijek opće ljudske vrijednosti. Zato ako želimo riješiti problem nasilja nad ženama, okrenimo se vrijednostima.